Kako bi se povećala sigurnost vozača mopeda i motocikala na području postaje prometne policije Pula, u petak 31. svibnja od 14. do 20. sati provest će se preventivno-represivna akcija pod nazivom Kontrola vozača mopeda i motocikala. Tijekom prva četiri mjeseca 2019. godine na području postaje prometne policije Pula zabilježeno je 11 prometnih nesreća u kojima su sudjelovali vozači mopeda i motocikala, a u kojima su dvije osobe teško ili četiri lakše ozlijeđene. U istom razdoblju utvrđeno je 14 prekršaja nenošenja zaštitne kacige na glavi, što je 4 prekršaja ili 40% više u odnosu na isto razdoblje lani. Praćenjem stanja prekršajne problematike u oblasti sigurnosti prometa razvidno je nedisciplinirano ponašanje sudionika u prometu na cestama koji ugrožavaju svoju i sigurnost drugih sudionika u prometu na cestama. Takvo ponašanje, kažu policiji, često dovodi do prometnih nesreća u kojima stradavaju najnezaštićeniji sudionici u prometu, vozači i putnici mopeda, motocikala. Najčešći prekršaj koje čine mopedisti i motociklisti su nenošenje zaštitne kacige, upravljanje motociklima i mopedima bez istaknutih registarskih pločica, nepropisno pretjecanje, vožnja prije stjecanja prava na upravljanje, kao i prekršaj koji dovode do prometnih nesreća, prekoračena neprilagođena brzina kretanja i oduzimanje prednosti prolaska. Tijekom provođenja prometne akcije posebna pozornost posvetit će se kontroli odredbe zabrane prevoženja djece mlađe od 12 godina na mopedu ili motociklu.